Poštovani gledaoci, kao što vidite, nalazimo se u Donjoj Jablanci, mjesto koje je proteklih mjesec dana stradalo od poplava i klizišta. Danas sam naišao u prolazu, pa sam odvojio malo vremena da zabilježim i za vas. Da vidite kako izgleda Donja Jablanca, mjesto koje je stradalo od klizišta i poplava. Kao što vidite, ova cesta ide pravcu prema Mostaru. Prolaznici, mnogi prolaznici srate, zaustave auta iz znatiželje da vide kako to sad izgleda opustošeno. Tišina, muk, praznina. Malo ćemo da zabilježimo za gledaoce kako izgleda Donja Jablanca. Ja ne znam šta pričat, snimak sve govori. Što vidite, sve vam je jasno. Ajde, probat ću vam malo prvo ovamo dole prema nadvožnjaku. Pola kuće je voda odnijela, kamenje, pola ostalo, ne, ni pola ostalo. Ja sam već ovdje dolazio par puta, pravio snimke za gledalce. Možda se sjećate bagera, kamiona dok su ovdje radili. Evo sad je uklonjeno dosta materijala. Skoro sve, dok se vidi trava ledna, znači vratili su zemljište na nekim mjestima. Prvo bitno stanje. Tablicu izgubio. Uklonjeno je dosta otpada materijala.
Evo vidite po fasadi dokle je bila dubina vode. Još ima auta koja nisu sklonjena, izvučena iz pijeska i naplavka. Ja ću sad probati ako mogu ući malo u džamiju da vidim kako izgleda. Ili otvorena džamija, će se moći ući? Probaj, znamo prolaze skroz oko, gledaj gdje su uho. Probat ću ja. Ide, probat ću, okej. Okay. Hvala. Učiš ima ovdje gitara. Vidim tragova. Još je pod nogom mokro. Ovdje, ovdje ću ovdje. Sve tako mogu. Evo ga. Popio sam se na ovu neku terasu. Vjerojatno ovdje ulaz bio. Sad se nalazim na terasi od ulaza, ja mislim. Probat ću da snimim kroz ovaj razbijeni prozor kako to izgleda unutra sada. Znači, voda je bila do plafona. Ušao bi unutra, ali još je mokro, mlato. Probat ću malo. Znači, ovo je gornji sprat. Nalazim se na gornjem spratu. Evo, ja nemam šta pričat, snimak vam sve govori. Znači, ja sam ušao kroz ovaj gornji prozor.
To je bilo to ukratko za sve gledalce. Kako gleda džamija u unutrašnjosti, džamija u donjoj Jablanci. A ja ću sad izići kroz ovaj gore prozor, ali nezgodno, ali snašao sam se. Ovo je još džamijsko dvorište koje još nije očišćeno od ovog otpada. A bit će i to očišćeno i riješeno uz dobre ljude. Hvala cijelom svijetu, svim narodima koji se god odazvali, pomogli ovom narodu na svaki način. Znači, gore snimamo cestu, auta koja idu iz pravca Mostara prema Jablanci. To je taj nadvožnjak koji je bio zatupan. Kažeš, 11 dana bio na Bagu. 11 dana bio na Bagu. Ja ću još malo da snimim za gledalce. Ovako, ne bi da puno pričam, ja ne znam šta bi pričao. Snimak sve govori. Ali eto, možete se prisjetiti. Ako ste gledali priješnje snimke, znate kako prije bilo. A evo kako je sad trenutno, danas. Znači, iz ovog gore pravca je krenula poplava, kiša i klizište. I nosilo je ovdje sve pred sobom. Evo kao što vidite, nema kuća. Nema pomoćnih objekata, sve je odnešeno. Samo se može vidjeti u ovome otpadu, poneki ostatak iz kuće i neke stvarčice. Preko pruge.
ovo je ostatak kuće. Viđamo i drugu stranu. Sad se nalazim na nadvožnjaku. I snimamo cestu od Mostara prema Jablanci. Ne znam da li ste pratili moje prijašnje snimke, prvi dana što sam snimao iz Jablance. Te sam snimke baš kamerom snimao iz ovog glavnog naselja, sad ćemo probati malo približiti. Tu. Iz ove dvije kuće sa balkona, tu sam se nalazio s kamerom snimao ovamo. Ovaj teren, jer naravno policija nije dala prići da se snima iz sigurnosnih razloga i dovoljno opet, zabilježio sam koliko sam mogao za vas. Toliko od mene, ukratko, pozdrav od Kečine iz mjesta Donja Jablanca. Pozdrav za sve gledalce, pa se vidimo i druge prilike. To je cesta koja ide za Jablancu iz smjera Mostara.